da vam snimim prirodu pored Slatine. I mjesto se zove Devetina. Ima jedan lijepi potok. Neću snimati kuću jer nas ne interesuje vlasnik i to. Pogledajte ovaj divan gaj. Pogledajte vi ovo. Mislio sam ovdje da uradim te vježbe za istezanje, svakodnevne vježbe koje su nam svima potrebne. Gore je livada. Ovdje može da bude ribnjak. Vježbe ću raditi na nekom drugom mjestu. Ovdje jednostavno mi nešto nije. Ima mjesto, ima tu livada, mogu da snimim. Nego ajde ovo da vam pokaže. Pogledajte, znači iznad ovoga. Kiše su padale pa je dole sad i mutno. Pogledajte, ovdje se fino sjedi, imaju klupe. Tišina, mir, nigdje kuća naokolo nema, što je interesantno. Ovaj potok teče dole, uliva se u Vrbas, ko zna gdje, negdje u Laktašima. Evo vidite. I ovdje se može napraviti savršen ribnjak. Pogledajte vi mjesto. I natkriveno je i očuvano. Pripada jednoj prelijepoj kući ovdje. Prosto je sve. Pogledajte. Prelijep. Prelijep. I tamo teče na sjever. U Laktašu, Vrbas. A ovamo je mjesto za mala otvorena pecana. Nije mala. Pravo, fina pecana. Znači okruženje fantazija. Okruženje je fantazija. Evo ovdje sam mislio da snimim te vježbe. Ima mjesto i telefon da postavim i sve, ali nešto ne znam, ne volje. Snimit ću vježbe pa napraviti video, spojiti s ovim. A da vidimo kad se pređe preko ovog mostića kako izgleda potok. Malo prije sam spasio skakavca odavde. A ovdje sporo ide voda. Skakavac je, ljudi moji, plivo ko čovjek. I onda izgubio snagu i vjerovatno bi potonuo. Pa sam ga ja našao granu izvukao. Da vidimo s ove strane. Vidite, ovo je hrast. Na slovo V ga zagrlim. Hrast, graba ima najviše. Vidite, hrast. Viktorij. Hrast na V. Vidite. Točno ljubav. Ova dva su spojena ovdje pravo, ali spojen je i ovaj sa njima. I onda ovdje, između grabova, ovo je drugi grab. Vidite kako je tu ribnjak, savršen se može napraviti. I onda s ovim mostićem, nadam se da je čvrst. Kako nije čvrst? Poduplano. Znači odavde voda dolazi odozgo. I ozidano okolo, ovo je pravio neko za sebe, ovo treba se dobro raspitati čije. Pa kupiti. Ko ima para. Jer evo vidite, prelijepo. Šta si brala? Kako? Zlatnicu. Mjesto odiše energijom, pozitivnom, ne možete vjerovati. Samo se da živite ovdje. Probudite se ujutro i ovdje pijete kafu.
8 mjeseci u toku godine možete ovdje piti iznad svog ribnjaka da pijete kafu. A nema kuće naokolo na po kilometar. I sad mi ovdje sunce malo zeža, jer i pecana je dobro urađena. Nema šta. I dole je betoniran. Opa! Potok. Morat ću vidjeti na Google poslije ili negdje kako se potok zove. Jer mora on biti... Samo da mi ne izleti neki krokodil. Prilično je spor, iako su kiše bile. Koprive ovdje ima koliko hoće, zlatnice. Pogledajte vi prirodu, tišinu. Devetina. Između Banja Luke i Laktaša. Između Banja Luke, Prnjavora i Laktaša. Lješnjak raste. Ali nema plodova, ovo je lješnjak. Znači grab je s ove strane i ima trostruki hrast, a imaju i ova dva hrasta. I ovo je hrast. Ovaj im je glavni. Kako prelijepo mjesto. Zamislite da tu živite. A možete. Ako imate malo para, da kupite ovu kuću. I živite ovdje. Se ja vratim nazad. Ovo je neko uradio, ovo je fantazija. Kogod da je uradio. Svaka mu čast. I čisto je i uredno. Ponekad ovdje neko dođe, ali smeća nema. Ponesu ga sa sobom. Prelijep. Da vidim gdje ide ovaj put gore. Dobar dan, jeste vi odavde? Slabo se vidite, udaljeni ste. Sad možete mahnuti. Koja tišina, koji mir. Ne treba vam ni Biblija, ni Oče naš. Uzmete kosu, kosite travu, uzmete sjekiru, cijepate drva. Mogu doći do drva koja treba izrezati, cijepati. Kiša je padala, ne mogu, ali eto ih. Sunce udara direkcione u mene. To neko treba da pokupi. Ima tu metar drva. Ti neki... Gdje je? Ja kad gledam to nešto, kad leti taj neki avion, helikopter, nikad ga ne mogu pronaći. On vjerovatno, evo ga, ode u Zalužane, odnosno iz Zalužana aerodroma, Mahovljani. I sad bi mogli reći, ubrzati snimak da je neidentifikovani leteći objekat, jel' tako? Aj ti aviončić, čao. Vidite. Ode on za Prnjavor, ode on prema Srbiji za Zenicu. Kuća iz bajke. Te tako ću staviti video. Kuća iz bajke. Da se zove. Bez vježbi. I onda put u šumicu gdje isto ima bilja svakakvih. Ja sam vidio ovdje bar 4-5 vrsta.
od koprive koja se tu nalazi da bi i zemljište sanirala, osvježila, do zlatnice i tako još nekih biljaka koji nisu tema ove emisije. Ali ova ladara iznad, ja to već zovem ribnjak, iako nije, je fantazija. I boja kuće, kako se uklapa i sve. Javit ću vam jednom i za cijenu, raspitujem se. Dušu ne bi dao, ali ovo je na miru. Kad ste ovako ovdje negdje, to je na miru. Sami ili sa osobom koja vas razumije, koju vi razumijete, sa kojom se poštujete, imate neki sklad, prijateljstvo, možete da živite, recimo da se rodite na ovakvom mjestu i odrastate ovdje i ne upoznate dalji svijet, ja mislim da bi živjeli 300 godina. Da se ne odmaknete odavde 2-3 km dalje odavde, cijeli život. Jer imate od sve, imate vodu čistu, imate struju, tamo šume, da vam nije hladno zimi, sve imate ovdje na nekoliko kilometara. Da ni u najmanji grad ne odete i proživite sa osobom vašeg života, ja vam garantujem da bi bili zdravi dok ne umrete. Fino se hranite zdravo, pijete čajeve. Priroda, jer priroda jest naša majka. Prelijepo mjesto, ja sam ovdje, ne da sam oduševljen, nego ovo je, nije naša riječ fantazija. Kako se kaže fantazija na srpskom? A oduševljen sam, eto, to je fantazija. Želite li vi, madam, nešto reći? Ili da pravim kraj videa? Kako se vi osjećate ovdje? Energetizovano. Energetizovano. Eventualno, kao što kaže ona lisica. Što ustaješ? Sad ćemo da pušimo cigare, ovdje zagađujemo prirodu. 13 minuta, aj čao. Narode, uživat ćete, nadam se. Razmislite o tome da nađete nešto ovako udaljeno i zauvijek se odvojite od države i sistema. Sa svojom omiljenom osobom. Jer je poenta života, razmišljajte o tome. Nije bitna Biblija, nije bitna vjera. Bitno je da se vi osjećate u ovom životu u skladu sa svojom dušom i sa svojim tijelom, zato ću snimiti vježbe. Ne fizičko vaspitanje, kako su nas učili, nego je pravilnije reći tijelo vježbe, vježbe za tijelo. Znači, tijelo vježbe koje svako od nas treba da radi cijeli život ujutro, nakon ustajanja i prije spavanja. Jer su te vježbe, najavit ću ih, evo najavljujem ih, zaista prijeko potrebne da bi vaš organizam održali vitalnim, da ne budete kao ofinger, imate 40 godina, vrat vam savijen napola, kukovi napola i hodate kao ofinger. Nego da ste normalno ispravljeni, ali bez... Ima ovdje nekih ribica. Da ste bez opterećenja, da normalno hodate. Zato treba raditi samo te vježbe razgibavanja, a ne traju duže od 10 minuta. 10 minuta ujutro, 10 minuta naveče i vaše vene, vaši zglobovi
će vam biti zahvalni. Priroda. Priroda. Pozdravljam vas, čao. A da vam pokažem, sad smo na vrhu Devetine. Tu je Ukrajinska crkva. Vidite? I sve su hrastovi okolo. Ima ovaj isto jedan na V. I imate 9 ovih 9 kamenova, kamenja, koji svaki zrač ima svoju energiju za nešto. Mene je ovaj privukao, kako sam prilazio, ovaj me privukao. I tačno ovdje da sjednem, ono nešto mi je reklo sjedni ovdje i tačno ono je, kad sjednem i ono to sam taman ja tu. I kaže, privučete kamen, neki od ovih, ne, Devetina se zove, ovih 8 ima velikih, ali mislim da je ovo 9. Možda i najbitniji. I imate sad ovaj, do mog ovaj, pa ima ovaj. Zanimljivo mjesto, vrlo zanimljivo mjesto. Pa ima ovaj, kao drvo raste iz njega. Vidite vi taj spoj prirode. I zato ja vama kažem da je kamen živ. Govorio sam. Vidite kako drvo grli, bukvalno. Pogledajte korijenje i to. Drvo i kamen. Kamen je živ. Kamen nas čuje. S kamenom se može pričati. Ne možete doći iz centra grada, gužve i sad odjednom pričati s kamenom i prirodom. Morate živjeti taj život. Ne mogu ni ja da pričam sad s kamenom odjednom. Mogu svoje drvo, kad zagrlim, mogu sa njim pričati. Pošto je kod mene blizu i tamo sam češći. Vidite, se tačno korijenje ovog hrasta širi, ono grli svo. Pa svaki hrast grli ovo kamenje. I oni su povezani. A znate da hrastovi bukvalno imaju dušu i da su s nama ljudima itekako povezani. To je to. Prelijepo mjesto jer gdje god ima hrastova, tu je odlična energija. Ne znam zašto je neko posikao ovaj hrast, ovdje i onaj tamo. Baš bez veze. Vidi se da je bio zdrav. Što bi ga neko odrezao? Vjerojatno neke seoske fore. Ovdje blizu ima, ja bi to zvao naseobina Karavlaha, jel? Karavlasi tu žive. E sad ovaj se vidi da je bio zdrav, a ovaj... A i ovaj je bio zdrav. Pa su ga poslije... Ne znam što su to radili. Ukrajinska crkva. Zaključana. A koliko ja znam, crkve bi trebalo da su otvorene. Ali dobro. Zato je nećemo ni prilast. Jer kamen je privlači, zove me moj kamen.
A šta kažeš, tamo je Slatina, gdje sam ja. Fi. Možda. Kad smo skrenuli smo 5 miliona puta lijevo desno, ja ne znam gdje se nalazi. Tebe privuklo drvo, a ne kamen. Moćan je ovaj kamen. Rekao mi je dođi sjedi, bukvalno. Evo ovdje. Ne, tu ćeš sjesti, to mi je rekao.